Hvaljeni Isus i Marija, dragi slušatelji, samo je Marijeta, a vi slušate Esterin dnevnik. Danas vam želim pričati o tome kako imate sve što vam treba. Zašto? Zato da ostvarite svoje poslanje u Božjem kraljevstvu. Ispričat ću vam svoje kratko svjedočanstvo, obraćenja i sve što me Bog poučio po tome kako bi ušla u svoje poslanje koje on namijenio za mene. Danas ćete slušati o tome kako Bog može iskoristiti naše padove i blagosloviti ih na predivne načine. Bog često od naših ostataka, povrijeđenosti, padova oblikuje naš karakter. Možda sad gledate moju emisiju, slušate moju emisiju ili gledate neki moj uspjeh, ali niste vidjeli dane kada sam bila sama, kada nisam htjela razgovarati s nikim, kada sam se samo htjela zatvoriti, kada sam htjela odustati od sebe, kada mi nije bilo do života, kad sam sebe krivila za razne stvari, kad nisam vidjela nadu i nisam vjerovala da me Gospodin može podići. Ali mogu vam reći da se ovo danas ne bi dogodilo da nije bilo onoga jučer. Možete zaštititi te ostatke i povrijeđenosti ili možete to ponuditi Gospodinu kao žrtvu. Bog od vaših ostataka može učiniti čudo. Može transformirati ne samo vas, nego i svijet oko vas. Ne morate raditi na radiju da biste mijenjali svijet ili bili neka poznata ličnost. Svatko od nas ima misiju ili poslanje. Bog ima posebno poslanje za mene i posebno poslanje za vas. I ako se odbijemo prepustiti beznađu i ako stanemo u nadi koju nam je Bog obećao, onda ćemo ući u to poslanje. I Bog će po nama mijenjati svijet. U prošloj sam emisiji spomenula rezanje generacijskog niza, ako se sjećate. Možda smo pozvani svojim poslanjem upravo činiti to. Odrezati svoje obrambene mehanizme, srdžbe, oholosti, osvetoljubivost. Pozvani smo mijenjati komunikaciju, mijenjati način na koji vidimo ljubav, mijenjati način kako voditi posao, mijenjati pristup prema ljudima. Pozvani smo postaviti novi standard. I ako budemo u dodiru s Bogom, ako budemo radili na svom odnosu s Bogom, prepoznat ćemo trenutak kada trebamo ući i podići taj standard za sebe, za svoju obitelj, za svoje prijatelje. Naš stvoritelj nas je stvorio da stvaramo nešto novo i drugačije. Nekima će to možda biti čudno. Ali to nas ne treba spriječiti da ostvarimo ono na što nas je Bog pozvao. Stvoreni smo da slomimo loše stvari u nama. Da promijenimo nešto u svojim životima. Da osnujemo nešto novo. I slobodno možemo krenuti. Znate li zašto? Zato kad Bog poziva, on šalje i zaštitu. On osvjetljava put, miče prepreke, šalje ljude i otvara vrata. Njegov poziv uvijek dolazi sa zaštitom. No mi smo ti koji se ne usude zakoračiti i pitamo se što ako me opet povrijedi srce, ako me izdaju. Ali Bog nam govori, ne boj se, ja ću te zaštititi. Noga ti neće ni u kamen udariti dok budeš hodala, kako kaže Psalam 91. Evo, potičem vas da nakon ove emisije ili za vrijeme drugog glazbenog bloka otvorite Psalam 91. i pročitate ga. Prošli tjedan sam bila kod psihoterapeutkinje i pričala sam joj o jednom događaju koji je za mene bio izlaženje iz zone ugode. Zbog prošlih iskustava moje se srce zatvorilo, uvuklo se nepovjerenje u ljude, strah da neću opet ostati povrijeđena. Stavljala sam sama sebi ultimatume i dizala sam zidove kojim sam se htjela zaštititi. Moje tijelo upilo je moje osjećaje koje nikad nisam izgovorila na glas. I nije više bilo kao prije. Primijetila sam kod sebe da nisam više ona stara Marijeta, ona vesela, koja okuplja društvo oko sebe, koja u svemu pronalazi nadu i koja je uvijek pozitivna. Postala sam oprezna, sumnja se uvukla u mene, u moje tijelo. Nisam mogla spavati normalno. Stalno sam se budila noću, nisam mogla donijeti neku ispravnu odluku. Osjećala sam pritisak u prsnom košu zbog kojeg sam počela otežano disati i to sam prepoznala kao anksioznost. Moje tijelo vapilo je za tjelovježbom i trčanjem koje zaista volim, no nisam mu to dozvoljavala jer nisam se mogla pokrenuti zbog svojih emocija koje su me prikovale za krevet ili za radnu stolicu. Pričala sam psihoterapeutkinji kako si nisam htjela dozvoliti jedan lijepi osjećaj zbog straha da opet neću biti povrijeđena. Radije sam ostala u zoni sigurnosti nego se dopuštala
jednu spontanu radost koju svaki čovjek treba. Glumila sam ledenu kraljicu u svom ledenom dvorcu. Tamo sam bila sigurna. Na to mi je ona rekla: ali što će se dogoditi ako si dozvoliš taj osjećaj? Što je najgore što se može dogoditi? Već si preživjela razočarenje i proživjela razočarenje. I Bog te sastavio. I Bog će to uvijek činiti kada se ti slomiš. Sastavit će te opet. I ako padneš, Bog zna što će učiniti, kako sastaviti tvoje izlomljene dijelove. I ako ne uspiješ, Bog zna kako upotrijebiti za nešto što će uspjeti. Ispričat ću vam priču kako je Bog moje slabosti pretvorio u jakost i kako mi je na dnu pokazao da imam sve što trebam. S 23 godine odletjela sam u New York, grad u kojem svi mogu uspjeti, kako kaže jedna poznata američka pjesma. Taman sam magistrirala, ali doživjela sam bol na privatnom području i htjela sam pobjeći. Moja povrijeđenost natjerala me na bijeg, prekooceanski bijeg. Sjećam se da sam tek kad sam sletila u New York shvatila što sam zapravo napravila, koju sam to životnu odluku donijela. Otišla sam 2 godine živjeti u Ameriku. Htjela sam pokazati samoj sebi, vidjeti koliko sam otporna na izazove. Uvijek si volim podizati ljestvicu i rušiti vlastite rekorde. Došla sam živjeti u gradu u kojem su sve nacije svijeta na jednom mjestu. Razne rase, kulture, običaji, ljudi iz cijeloga svijeta. Pronašla sam čak i ćevape u New Yorku. Radila sam nekoliko poslova kako bih se mogla financirati, upisala sam i marketing jer me to jako zanimalo. No, kad bježiš od nečega, ono te i sustigne. To što sam otišla na drugi kontinent nije mijenjalo činjenicu da je u srcu bol. Moja bol pošla je sa mnom. Bol koju nisam liječila, nego sam ju potiskivala. Upoznavala sam nove ljude i privikavala se na novu, drugačiju kulturu. Htjela sam se uklopiti, upijala sam sadržaj koji nisam trebala. Tražila sam sebe, odbacivala sam Boga i on mi je postao dalek. Htjela sam se podići nakon pada i na internetu sam tražila i čitala sve o tome kako si mogu pomoći. Naišla sam na literaturu samopomoći, pa tako i knjige koje su govorile o pozitivnom razmišljanju, o stvaranju vlastitog svijeta u kojem si samo ti gospodar, gdje jedino upravljaš ti svojom sudbinom. Knjige koje su izbacivale Boga kao mog stvoritelja. Otvorila sam vrata New Age-u. Krenula sam prakticirati jogu, mantrati, vizualizirati, meditirati kako bi stupila u kontakt s bićima iz svemira. Otvarala sam svoju dušu lošim stvarima. U početku me to činilo sretnom, predstavljalo mi neko izazov i zadovoljstvo, no čitala sam knjigu za knjigom i nikad mi nije bilo dovoljno. Umjesto o Bogu sad sam govorila o čovjeku kao Bogu. Sama sam sebi postala Bog. Neprijatelj je pronašao put do mene i više mu nisam smetala. Bio je zadovoljan sa mnom sve dok sam bila daleko od Boga. Dani su prolazili, imala sam društvo, živjela sam gradu koji gledamo u filmovima, pogotovo sad, evo, u božićno vrijeme, samo u kući i u mnogim romantičnim filmovima. Trebala sam biti sretna, no ipak nisam. Nešto je nedostajalo. Moje srce je bilo prazno i dalje puno bola. Znala sam se šetati na stanici dok sam čekala Subway i razmišljala kako bi bilo zapravo najbolje da sada skočim i bacim se po taj vlak i onako nikome nisam bitna i niko neće ni primijetiti. Dopustila sam neprijatelju da mi se uvuče u moje misli. Redovito sam se oblačila u crnu odjeću jer sam mislila da mi tako niko neće ni primjećivati. Svejedno sam nebitna. S jedne sam strane imala sve, a s druge nisam imala ništa. Čak ni sebe nisam imala. Još uvijek sam se tražila. Sve dok jedne večeri nisam sjedila na krevetu, čitala sam New Age literaturu i vjerno ispisivala u svoju bilježnicu da zapamtim sve što sam pročitala. Odjednom sam sa desne strane čula muški glas kako mi govori: baci to. U tom trenutku ja sam se preplašila, no Duh Sveti odradio je svoje i dao mi je mudrost s kojom sam razumjela da je to moj stvoritelj, da je to moj Bog. Pala sam na koljena i počela se ispričavati Bogu za sve što sam napravila. Shvatila sam što sam učinila. Bio je to Bog, moj stvoritelj kojeg sam odbijala već 1 godinu dana. Odbacila sam ono najsvetije u svom životu.
počela sam tražiti misu na hrvatskom jeziku i zamislite, pronašla sam na Manhattanu Franjevačku crkvu i misu na hrvatskom jeziku. Ispovjedila sam se i obećala Bogu da više nikad neću bježati od njega. Sjećam se da sam tijekom podizanja tijela Kristova toliko snažno plakala da se časna sestra ispred mene okrenula i dala mi je cijeli paketić maramica i njezin nježni pogled govorio mi od sada će sve biti u redu. Naravno da sam imala sumnje i dalje sam tražila istinu i dalje sam propitkivala, ali sad neprijatelj nije bio zadovoljan sa mnom. Htio me za sebe i nije se dao. Bilo da je to bilo kroz moje negativne misli, paralize sna, nisko samopouzdanje, nevjeru ili beznađe. Trudio se, ali nije uspio. Bog je pobjedio. Par dana kasnije morala sam pronaći zamjenu za svoju meditaciju i mantru i tako sam ukucala na internet kršćanska meditacija i izašao mi je Tomislav Ivančić. I evo, 10 godina nakon toga, ja se i dan danas započinjem svoj dan s Tomislavom Ivančićem, kršćanskom meditacijom i slušanjem Božjeg glasa. Sjećam se još jednog događaja kada mi je Bog pokazao da on uistinu postoji. U Americi sam išla na faks i morala sam se često voziti do njega. Američki autoputovi nisu kao naši, oni su zaista mnogo veći, imaju više traka. Kao što naš ima 2, njihov ima 4 ili više. Tako sam ja putovala, no i dalje nisam bila zaista sretna. I dalje sam tražila tu istinu. I dalje sam sumnjala u Boga. Htjela sam da mi baš onako čvrsto pokaže da on zaista postoji. Htjela sam si dokazati da je dobro što sam odbacila sva ona učenja o New Age. Trebao mi je neki dokaz. I sjećam se da sam bila toliko ljuta na Boga da sam tijekom vožnje glasno rekla: Bože, ako ti zaista postojiš, ti ćeš sada na ovoj autocesti izvesti neko čudo. Mislila sam, ma nema šanse, svi vozimo brzo i šta će sad Bog tu napraviti. Vidjela sam izlaz i krenula sam se prestrojavati prema izlazu, no ispred mene ušao je automobil kojeg sam ja voljela, moj auto iz snova. Malo sam prikočila i pustila ga da prođe ispred mene jer sam htjela vidjeti oznaku i model automobila. No umjesto modela i oznake automobila, ja sam pogledala u tablicu. I možda mi sad nećete vjerovati da je ovo pisalo, ali zaista je pisalo. Ja zaista vjerujem u to. Na tablici je pisalo believer, onaj koji vjeruje ili vjernik. Ja sam toliko bila oduševljena što je Bog mi pokazao znak da do kraja dana nisam mogla skinuti osmijeh sa lica. Bila sam izvan sebe. Vratila sam se doma i rekla: Bože, u redu, od sada s tobom pišem sve svoje planove. Krenula sam meditirati i razmišljati o Bogu. I često kad razmišljam o Bogu, razmišljam o slici mene i Isusa kako sjedimo na obali Galilejskog mora i ja sam naslonjena na njegovo rame. Uzimam tu sliku zato što baš volim more i ljeto. I rekla sam Bogu: pokaži mi koje je moje poslanje. Od sada želim raditi samo ono što ti želiš. Nacrtala sam razne slike, ali jedna od njih bila je baš posebna. Nacrtala sam sebe kako sa nekom katedrom pričam na mikrofon drugima o Bogu. I samo 5 godina kasnije to sam i radila. Drugima sam kroz razne medije pričala o njemu. Bog me pronašao u blatu, na dnu i iskoristio moje slabosti i pretvorio ih je u jakost. Morala sam pustiti svoje pogreške i pogrešna lutanja kako bi me Bog izveo na pravi put. I kako bi izveo svoj plan u meni. Morala sam pustiti svoje uvjerenja i planove koje sam zacrtala kako bi ostvarila poslanje koje je Bog pripremio za mene. Morala sam pustiti sanjarenja o tome kako bi trebala izgledati moja budućnost i shvatiti da se ne moja volja nego njegova volja treba izvršiti. Ne znam tko me trenutno sluša, ali vjerujem da ste gladni ozdravljenja i iscijeljenja. Znate li koja je Božja misija na ovoj zemlji? Obnoviti odnos stvorenja sa stvoriteljem, kako bi razumjeli potpunost koju smo primili tijekom stvaranja. To je ono što se meni dogodilo u New Yorku i što se događa svima nama skoro svaki dan, jer obraćenja se svaki dan događaju.
Mi ne vjerujemo sebi, svojoj kreativnosti, svojim talentima, sumnjamo u sebe, brinemo, u depresiji smo, osjećamo sram, ali unatoč tome Bog želi izgraditi odnos s nama i približiti nam se. On čak želi obnoviti ono što mi ni sami ne znamo da imamo. Samopouzdanje koje mislimo da nemamo ili da otkrijemo talente za koje uopće ne smo ni znali da postoje. Ali Bog nam govori, to je u tebi, ti to imaš. Isus je rekao, tko izgubi život svoj poradi mene i evanđelja, spasit će nas, kako kaže Markovo evanđelje. Isus je rekao zbog njega. Mi kao da se trudimo izgubiti život zbog svih ostalih. Biti tu za sve, ne znamo reći ne, udovoljavamo drugima i to je lijepo, ali ne radi se tu samo o gubljenju vlastitog života za druge, nego zbog njega. Gubimo živote zbog odnosa i tražimo Boga da uđe u te odnose, ali on nam govori da mu zapravo nikad nismo prepustili svoje živote i da ga nismo ni pozvali u te odnose. Moli nas da prestanemo tražiti od osobe koja nas je slomila da nas ponovo sastavi. Jer da smo mu predali svoj život i uključili njega u to, on bi nam dao puno više od osobe od koje smo to očekivali. Treba imati hrabrosti i reći negirat ću vlastite nesigurnosti, negirat ću strah od neuspjeha. Negirat ću glas koji mi govori da sam prestara ili premlada. Negirat ću glas koji mi govori da sam pogriješila previše puta. I reći ću, Bože, ako je to što mi šalješ, ako je to mjesto gdje ja trebam biti, uzet ću svoj križ sa sobom jer znam da ću s njim pobijediti neprijatelja koji mi se nađe na putu. Znam da je Isus pobijedio smrt na tom križu i bez obzira što neprijatelj kaže, ja taj križ imam sa sobom. Taj me križ podsjeća da je u meni Kristova snaga. Bog ima misiju s tobom. Bog ima misiju s tvojom obitelji. On ima misiju na ovoj zemlji. A ta misija zahtjeva naše sudjelovanje, a ne bježanje. U 91. psalmu kaže Bog da ćemo hodati preko lavova i zmija. Da ćemo gaziti lavove snažne i zmije otrovnice. Izbavit će one koji odluče sudjelovati, a ne bježati. Bog nam nije obećao lagan život, ali je obećao da će biti uz nas. Ostajanjem uz Boga postajemo njegovi partneri. Partneri u predivnom, snažnijem, osobnijem odnosu. Bog uvijek stavlja u nas nešto što on želi zaštititi. Poslanje koje želi zaštititi. Možda se vaši problemi još nisu riješili, ali samim time što slušate ovu emisiju govorite neprijatelju da mu nećete dozvoliti da vas ugnjetava jer želite čuti što Bog ima za vaš život. Možda mislite kako Bog ništa ne čini s vašim životima, kako ga nema i kako vas je zaboravio. Ali to nije tako. On samo želi da se mi riješimo starog otpada, ostataka koje vučemo godinama jer želi u nama zasaditi novo sjeme. Novo sjeme koje će rasti zaštićeno. On je svjestan kvaliteta koje vi posjedujete, pa on ih je zasadio u vas. Svjestan je svih talenata koje imate, ali ih ne koristite. On vas treba baš takve, baš s tim talentima. Želi vam otvoriti oči, želi da progledate i vidite plan koji ima za vas. Želi uzeti vaše strahove i sumnju. I ne treba vam vojska da bi postigli to što želite. Treba vam samo nekoliko dobrih ljudi koji će vjerovati u vas. Sve ostalo će Bog učiniti. Treba vam nekoliko dobrih ljudi preko kojih će Bog govoriti u vaš život. Nekoliko dobrih ljudi koji će vas ohrabrivati, podizati, preusmjeravati, opominjati i savjetovati. To diže samopouzdanje, to ulijeva povjerenje. To diže iz depresije. To daje novi pogled na neke situacije. Ne odustajte od važnih stvari u svome životu. Odustanite od onih toksičnih koji koče vaš napredak. Dajte šansu Bogu da vas izvede na pravi put. Da vam pokaže vaše uspjehe. Kad je Krist u vama, vi znate da će Krist učiniti nešto. Izvesti na dobro. Iako u tom trenutku ne vidite to. Neprijatelj je uvijek spreman za boj za našu dušu i čeka pogodan trenutak da pokleknemo i pustimo ga i pozovemo ga unutra. Voli kad sumnjamo u sebe, kad se kritiziramo, kad ne vjerujemo da nešto možemo postići. Zašto je Bog izabrao baš tebe da ostvariš neko poslanje?
Što bi se dogodilo da je Petar rekao ne Isusu? Isus te pita, želiš li to učiniti? Ne moraš, on to može sam, ali ti daje šansu. I zato nemoj potratiti svoje darove. Isus je u samo 3 godine učinio tolika čudesa, a nama je rekao da ćemo činiti još više. Isus je u Petru vidio sposobnost koju Petar nije vidio. Što se događa kada Petar pušta Isusa u svoju lađu, u svoj život? Petar baca mrežu i lovi ribe. Petar, zato što je vjerovao Isusovoj riječi, zadobiva obilje riba. Tako i mi, poput Petra, ne vidimo konačni cilj, dođemo do određenih granica, svojih mogućnosti, iskustva, resursa, sposobnosti i pouzdanja. Lakše je zamisliti druge u takvom stanju. Kada dođu pred zid, teško je zamisliti sebe jer ne vidimo odmah rješenje. Izgleda nam kao da nas je Bog napustio. Bitku ćete dobiti ne ako se borite za tu bitku, nego iz te bitke. U vrtlogu problema i meteža ljudi treba pronaći mir i Boga čija je ruka na našim životima i vjerovati da će on stišati oluje i pokazati nam izlaz i dati oruđe za bitku. Možda je oruđe baš ta jedna stepenica na koju trebate zakoračiti i iskoristite svoje talente. Vjerujte u sebe i vjerujte Bogu. Prije kraja emisije želim govoriti snagu u vaš život, u situacije. Dozvolite mi da kažem ime Isus u vaše nesigurnosti i generacijska prokletstva. Kažem ime Isus u vaše brakove, u vaše financije, na život vaše djece. Izazivam vas, drage žene, da konačno iskoračite iz svoje nevidljivosti. Isuse, čuvaj naše odnose, veze, brakove. Zaliječi naša srca, zaliječi našu samoću i usamljenost, izgubljenost, naš posao i financije. Spasi našu djecu od ovisnosti, od životarenja, od nezainteresiranosti. Čuvaj našu zemlju, crkvu, zajednice. Nauči nas kako da hodamo i da budemo te žene koje još nismo vidjele, koje ti poznaješ, a mi ih tek trebamo upoznati. Isuse, pomozi nam da oprostimo drugima, da oprostimo same sebi. Pokušale smo same, ali naša snaga nije dovoljna, Isuse. Trebamo tvoje ruke oko sebe. Promijeni naš učini nas drugačijima, slomi sve okove na nama. Daj nam mudrosti, Isuse, i dodirni naše obitelji. Blažena djevice Marija, zaštiti nas svojim plaštem. Hvala vam što ste slušali Esterin dnevnik. Za kraj ćemo poslušati pjesmu Alana Hržice, Samo želim reći ime Isus. Želim vam blagoslovljeni ostatak ove večeri i slušamo se za mjesec dana u Esterinom dnevniku.